waiting. Yeah. I'm the pain you're tasting, feel intoxicating. I'm a fire starter, twisted fire starter. You're the fire starter, twisted fire starter. Evo, možemo početi. Dobar dan, dobrodošli na tiskovnu konferenciju pokreta Hrvatski rast. Ja sam Marko Živković, koordinator prve izborne jedinice. Ove tiskovne konferencije u ovom trenutku održavaju se na 5 lokacija u Hrvatskoj, u Zaprešiću, Iloku, Umagu, Murskom Središću i Dubrovniku. Podijelilo se, osnivači Hrasta su na svim mjestima. Danas imamo jedne od 3-4 člana velikog vijeća i utemeljitelja, pa evo prvo ću dati riječ Krešimiru Miletiću, predstavniku obiteljskog. Evo, pozdrav svim Zaprešićanima i svim građanima Republike Hrvatske koji sada prate televiziju Zaprešić. Mi smo ovdje došli danas navijestiti jednu zapravo radosnu vijest za sve građane, a to je da na sljedećim parlamentarnim izborima u Republici Hrvatskoj imamo jedan novi, mladi politički pokret koji okuplja veliki broj stranaka, udruga, skupina, pojedinaca koji su se dokazali u svome osobnom i svakodnevnom životu, dakle sa svojim djelovanjem kao pošteni, čestiti, domoljubni ljudi. Ono što je važno znati je da, evo zašto je ova tiskovna konferencija sazvana u 5 do 12, jer mi tvrdimo i kao i što svi građani zapravo to prepoznaju, da se Hrvatska nalazi u jednoj vrlo teškoj situaciji, da su ovi parlamentarni izbori vrlo važni za sve nas, za naše obitelji, za sve građane, zato što svjedočimo da već unazad 20-ak godina da je Hrvatska zapravo sustavno devastirana na svim razinama, da smo svjedoci jedne duboke moralne, ekonomske i svake druge krize i Hrvatsku u bolju budućnost, znači u taj puni suverenitet, u Hrvatsku koja bi bila ponosna i snažna, mogu voditi samo novi ljudi koji se nisu do sada okaljali kroz pljačku, kroz korupciju, kroz služenje interesima nekih interesnih skupina koje evo žele Hrvatsku pretvoriti u jednu drugorazrednu državu koja bi služila njihovim interesima, koja bi zapravo na neki način bila jedna kolonija različitim interesima ne samo u Hrvatskoj nego i izvan Hrvatske. Hrvatski Hrast okuplja veliki broj mladih ljudi, okuplja izvrsne stručnjake koji su se dokazali na različitim područjima rada, okuplja veliki broj udruga i pokreta koji su se pokazali u dosadašnjem radu, recimo prikupljajući potpise, na primjer na akciji More je kopno, koja je isto bila provedena i u Zaprešiću, gdje je skupljeno više od 200.000 potpisa građana, ali je to pokazalo da zapravo se ne broje u Hrvatskoj potpisi građana i peticije, nego ruke u Hrvatskom saboru. Mi smo se osvjedočili da hrvatski zastupnici zapravo ne zastupaju one vrijednosti koje žele da zastupaju, znači građani, da ih netko zastupa u Hrvatskome saboru, i zato se dogodio ovaj jedan veliki pokret, širok, koji okuplja zapravo i okupit će najveći broj domoljubno orijentiranih stranaka i različitih grupacija u Hrvatskoj, kako bi na sljedećim parlamentarnim izborima konačno na sve važnije pozicije u Hrvatskoj došli zaista pošteni, nekorumpirani, domoljubni građani i građanke. Hvala. Evo sada dajem riječ gospodinu Anti Lediću, utemeljitelju i također članu. Poštovani prijatelji, kriza je prilika kad se afirmiraju svekolike ljudske energije, kad se ljudi okupljaju i u tom zajedništvu pomažu jedni drugima
a u ovom slučaju svi koliko god nas ima i oni koji su ovdje i koji nisu, trebamo se okupiti u tom zajedništvu, jer koliko smo složni, toliko smo jaki. Koliko smo jaki, toliko smo slobodni. U tom zajedništvu i ovo što je Krešimir rekao, u ovoj jednoj čistoći, u tom bistrom izvoru koji je primjeren nama, ljudima kršćanske provenijencije, da se okupimo i da afirmiramo ono što je dobro. I na putu prema dobru sve ono što je loše da ostane po strani, a da se afirmira ono opće dobro. Jer politika je zapravo opće dobro i zbog općeg dobra. I sad se vraćamo u našu zbilju, u naše postojeće stanje, vidimo da to politika nije, a ona bi trebala biti. A tko to može promijeniti nego ljudi koji istinski u sebi nose jednu neizmjernu ljubav prema domovini, prema čovjeku, jer ljubav je jača od svega. I kad je najteže, jedino uz onaj segment domoljublja, što je jedan vid čovječnosti na naš hrvatski način, može se ono negativno nadvladati i afirmirati ono pozitivno. Eto u tom i takvom razmišljanju i naš pokret Hrast se okuplja, svakim danom je sve moćniji, sve jači, jer ljudi su osnova svega. Oni grade, oni razgrađuju. Mi se okupljamo da napravimo, da izgradimo nešto što ovi prije nas nisu uspjeli. U sva naša nastojanja, u svu golgotu koju smo proživili, došlo je vrijeme da se živi za Hrvatsku. A kad smo umirali za Hrvatsku, onda su to ljudi radili na jedan maksimalno dobar način. Evo sad dolazi vrijeme zaista da se posebice uz pomoć nas koji imamo puno životnog i ostalog iskustva, ova mlada generacija koja dolazi, da jednostavno onu baklju drži u ruci i da pazi da ona vatra ne izgori ruku, nego je motrit, kontrolirat, gledat, a sve u smislu da nam bude bolje ne samo jednima, nego svima. I da ovaj hrvatski prostor i ono što su generacije prije nas stvorile, i što smo mi stvorili i što će stvoriti oni, da baštine svi ljudi koji žive na tom prostoru. Onda će to biti ona Hrvatska koju smo nosili u srcu, koju nosimo u srcu za vijeke vjekova. Osim ljubavi, imate li vi do izbora program konkretno? Imamo. Imate konkretne ljude koji će... Konkretno i ljude i program, to je jedan zaista široki front. Mislim, neće se samo pričati o ljubavi. I tu se okupljaju ljudi u promišljanje takve provenijencije, da ima i muškaraca, ima i žena, intelektualaca i svih slojeva društva. I onda je to prava stvar. Ne da to bude nekakva elita koja će raditi zbog sebe, zbog svoje sebičnosti, a o cijelom hrvatskom narodu i ovom svetom hrvatskom prostoru ne vode računa, nego samo onoliko koliko je njima potrebno. Evo ja ću možda predstaviti jednu novost koju dovodi Hrvatski rast, a to su predizbori. Naše liste neće slagati predsjednici stranaka i predsjednici stranaka kako to obično biva, nego će građani i birači, sami birači moći će složiti listu Hrasta i tako vjerujemo da će najkvalitetniji ljudi doći na listu. To je ono o čemu se već dugo govori, da mi traži se da biramo imena za Sabor, a ne liste, i to će Hrast ovoga puta baš upravo to ponuditi. I za kraj dajem riječ Hrvoju Hitrecu, predsjedniku Hrvatskog kulturnog vijeća, jedno skupine koja je jedna od najagilnijih u Hrastu. Čast mi je biti u Zaprešiću, prije svega sve vas najljepše pozdravljam. Ono što je bitno nije samo politika, nego i matematika u svemu. Naime, očito je da Hrvatskoj svakih 20 godina treba pokret. Hrvatsko proljeće 70-71, HDZ 90-91 i Hrast 2010-2011. Dakle, Hrast je pokret koji ima snažnu nacionalnu komponentu,
ali isto tako i snažnu socijalnu komponentu preko sastavnica koje imaju doista kapilarno, daleko se šire, do udruga koje se bave upravo socijalnom problematikom, obiteljskom sličnom. U nacionalnom smislu mi smatramo da je u zadnjih 10 godina posebno došlo do nove hrvatske tragedije. Da su stranke koje su bile na vlasti u zadnjih 10 godina učinile sve po mjeri neprijatelja Hrvatske, a ne po mjeri hrvatskih interesa. I to je onda možda i bitno ono što želimo promijeniti, jer stranke i njihove političke elite odvojile su se potpuno od naroda. I to je onda u životu, u političkom, društvenom životu svake zemlje najteža katastrofa koja se mogla desiti. Dakle, zahvaljujem vam u ime Hrvatskog kulturnog vijeća. Kada dođu izbori, onda dajte svoj glas za Hrast, zato jer je Hrast ta opcija koja može spasiti Hrvatsku, koja zna kako se drži država, prije svega, i koja zna što su kršćanske vrijednosti i koja zna što je nacionalni i kulturni identitet i da je to zapravo ono bitno hrvatskom narodu, ono bitno što treba sačuvati, a država je samo plašt oko jedne kulture kao što je uvijek povijesti. Hvala. Hvala. Imate možda pitanja? Postoji. Nekih pitanja ovako. Tko je lider pokreta? Znači ovako, Pokret mora imati svog lidera. Hrvatski Hrast je politički pokret koji je okrugli stol na kojemu sjede jednakopravno, znači sve sastavnice koje su pristupile Hrastu, znači to su jednako tako i stranke, jednako tako i veće udruge. Mi imamo kriterije kako se ulazi u sam Hrast, ali je poanta je u tome da zapravo svi koji su ušli unutra su stavili Hrvatsku iznad sebe, iznad svojih interesa. Znači da je Hrvatska kao takva, da je važnija od svake stranke, da je iznad svake stranke, iznad svake skupine koja je pristupila. Prihvatili smo i zajednički smo dogovorili onu zajedničku platformu u vidu znači, temeljnih načela pokreta, a dogovorili smo se da će svatko testirati, znači svaka skupina koja bude kandidirala svoje kandidate za izbore, znači u predizborima, da će testirati svoju vrijednost tamo gdje ju zapravo i treba testirati, pred građanima. Jel? I onda oni kandidati koji budu prikupili najviše zapravo podrške od građana u svojim izbornim jedinicama će po takvoj podršci će biti rangirani na konačnoj listi. Tako da je to po prvi puta zapravo jedna novost u ovom političkom prostoru, da zapravo umjesto da građanima se kontinuirano podvaljuje, da oni biraju nečiji izbor, jer oni zapravo biraju ono što je već netko izabrao za sebe i samo onda to potvrđuju na izborima. Mi sada okrećemo tu priču i stvari vraćamo na onu demokraciju kakva bi ona zapravo trebala biti, da su građani taj subjekt demokracije i da zapravo na listama na kraju završe ljudi koji zaista vrijede, iza kojih žele stati oni njihovi birači iz njihovih izbornih jedinica. Tako da u tome smislu Hrast nema vođu i lidera, Hrast ima veliko vijeće koje funkcionira kao jedan okrugli stol i koje je po prvi puta zapravo u ovoj političkoj povijesti, kad gledamo Hrvatske, opstalo kao takvo, da je to jedno zajedništvo, ne samo da je opstalo, nego iz dana u dan raste. Ako pratite medije, mogli ste vidjeti da je Hrast na pragu dogovora sa zapravo svim opcijama do sada koje su bile zastupane na onoj političkoj sceni, koje su domoljublje promicale, suverenu Hrvatsku, znači nacionalne interese, kršćanske vrijednosti i tako dalje. Tako da ovaj pokret zaista ima svoju šansu i tu pozivamo građane da nam se pridruže. Kao što vidite ovdje mi nemamo problem s mladim ljudima.
Mi želimo mlade ljude, mi se ne bojimo građana, mi građane pozivamo evo da kroz Hrast, kroz Hrvatski rast Hrast, evo da nam pomognu da izgradimo Hrvatsku koja će zaista biti suverena, zaista slobodna i zaista država svih njenih građana. Hvala vam. Možete li nabrojati članove Velikog vijeća Hrasta? Da, evo to je na sreću to je teško, ali probat ćemo zato što nas zaista ima, a to je znak da su skupine koje su pristupile Hrastu iznimno brojne. Evo možemo krenuti recimo predsjednički kandidati na proteklim predsjedničkim izborima, profesor dr. Josip Jurčević, imamo gospodina Miro Tuđmana, imamo gospodina Antu Ledića, evo gospodin Hrvoje Hitrec kao predstavnik Hrvatskog kulturnog vijeća, gospodin Ivica Relković koji je predsjednik obiteljske stranke, imamo gospodin Marko Živković koji je ovdje koordinator za ovu izbornu jedinicu. Ja sam u Velikome vijeću članka ispred obiteljskih udruga, znači koje okupljaju negdje oko 20-ak tisuća članova u Hrvatskoj. Imamo gospodina Ladislava Ilčića koji je predsjednik udruge Grozd koja okuplja oko 40 tisuća podupiratelja u Hrvatskoj. Zatim imamo, može i pomoći malo, gospodin Ostojić iz Republikanske stranke, gospodin Ivan Maroknić, gospodin Željko Tomašević, da, iz Žrtvoslovnog društva, Ivan Tomljenović, evo recimo gospodin Ivan Tomljenović, on je dobitnik rektorove nagrade i niza nagrada na sveučilištu u Zagrebu, znači on predstavlja studentske udruge. Uglavnom, evo, to je jedan vrlo široka jedna lepeza, u jednome jedinstvena i zajednička, u želji da zaista grade Hrvatsku po mjeri i svakoga ovog čovjeka koji želi jednu jaku, snažnu Hrvatsku, koji želi Hrvatsku koja neće slušati zapravo evo interese neke izvana, nego koja će znati postaviti svoje prioritete, svoje strateške interese i izboriti se evo za tu slobodu, onu stvarnu za koju su se borili zapravo evo čitava pokoljenja prije nas. Ovo što nam je govorio bio i gospodin Ledić, što smo čuli od gospodina Hitreca, tu smo jedinstveni i tu smo svi zajedno oko toga postigli konsenzus da je Hrvatska stvarno iznad svih nas, svakoga od nas pojedinačno i da po prvi puta jedan politički pokret u Hrvatskoj želi evo krenuti jednom drugom putanjom, znači ne partitokracijom, postavljanjem ljudi po nekakvim interesima i služenju interesima vodstva nekakvog u strankama ili pokretima, nego evo da se jednostavno izmjeri svatko pred građanima koliko vrijedi i da ta lista na kraju zaista bude jedna hrvatska lista i da Hrvatski sabor ne bude sabor u kojemu ćemo imati ljude koji zapravo ne zastupaju one vrijednosti i interese hrvatskih građana, nego dobivaju naputke kada i za što da glasaju i onda imamo čudne zakone koji se donose, koji su protudruštveni, koji ne idu u korist građana, nego isključivo na korist interesa skupina koje zapravo na neki način i upravljaju zastupnicima u sadašnjem sazivu Hrvatskog sabora. Imam ja pitanje. Da li je naglasak kod vas, izlagali ste na građanskom ili nacionalnom? To je jedna stvar. Druga stvar, kako ćete se nositi sa problemima Evropske unije? Da li će nas Unija uvesti za uho i podrednih gaća ili da li ćemo mi kao ono vući onako? Kako pretuzeti? Nacionalno, građansko i odnos prema Evropskoj uniji i problemima koje to donosi. Ravnoteža između nacionalnog i socijalnog, apsolutno. I po svim sastavnicama to socijalno u redu, ali kaj je građansko, to je vidim utno. Građansko je ono što je primjereno svim građanima Republike Hrvatske. Prema tome, ako pitate za to, mislim onda je to naravno i građanska jedna domoljubna opcija. A ako pitate za Europsku uniju, a bolje da ne pitate, mi smatramo da Europska unija može biti jedan od vanjsko-političkih ciljeva Republike Hrvatske. Ali da ne treba na tome inzistirati i trošiti toliko energije na tome.
Dakle, ako jednoga dana Hrvatska je uđe u Europsku uniju, ako ne, uvijek treba imati neku alternativu. Dakle, mi smo za taj bezalternativni, nasilni zapravo ulazak Hrvatske u Europsku uniju, nego želimo da se Hrvatska okrene prema Hrvatskoj i da svu energiju upotrebimo za to. Hvala.